Božica putuje izvan Zagreba i nestrpljivo čeka prijevoz. Nakon nekoliko minuta dolazi automobil. Iako osobu s kojom putuje nikada nije upoznala, ne boji se. Nju je vozača Marina spojila je aplikacija BlaBlaCar. Pa jednostavno što se može koristiti vlastiti auto ili tuđi u sasvim jednostavne svrhe. Dakle, da se poveze, da se smanji troškovi prijevoza. Pa jednostavno da se čovjek pomogne. Nije bitno muško, žensko, staro, mlado. Sve sam probao. Ovom aplikacijom koristi se više od 20 milijuna ljudi u svijetu. Ušteda je glavni razlog zašto ljudi koji putuju na ista odredišta odluče dijeliti troškove prijevoza. U odnosu na autobusnu kartu to je recimo trećina te cijene, ali nije samo ušteda to nešto što čini dijeljenje prijevoza tako šarmantnim, izazovnim i zgodnim načinom prijevoza. Odgovorno ponašanje prema okolišu i upoznavanje novih ljudi još su neke od prednosti ovog servisa. Pri registraciji vozači i putnici moraju unijeti osobne podatke. Također mogu opisati kakvu vožnju vole i izabrati razgovorljivog suputnika, pušača ili nepušača, muškarca ili ženu. Obično kad vozim, onda mi je bitno da se osoba javi. Dakle, ko se prvi javi, njega vozim. A kad se ja pokušam povesti, onda je bitno da osoba ide u približno vremenu kad meni paše i da osoba se vozi, dakle, točno do te lokacije, dakle, ono, da imam što manje praznog hoda prije i poslije. Meni do sada prvo i ono osnovno što idem pogledati su ocjene prethodnih suputnika, odnosno putnika tog vozača. Ovo drugo mi stvarno mogu biti samo plusevi ako osoba rado i vozi ljubimce kućne, ali u načelu to se stvarno ne gleda. U ovom slučaju vožnja sa strancem ne budi strah jer su korisnici sigurni u istinitost svih podataka. Sama aplikacija, da bi se uopće pristupilo njoj i da bi se nju počelo koristiti, zahtjeva neke sigurnosna pravila. U smislu da se zna koja je osoba koja se registrirala. Od maila, od slike, od auta kojeg vozi. Osoba vidi s kim se vozi, vidi ocjene prethodnih putnika tog vozača i to je stvarno nekako prednost nemjerljiva u odnosu na one koji to nemaju. Oni koji vole razgovorljive suputnike imaju priliku upoznati zanimljive ljude, tako da do odredišta mogu o koje čemu razgovarati. Do nekih anegdota gdje u principu osoba sjedne u auto i ispriča životnu priču samo zato da čuje mišljenje neke osobe koja apsolutno nije uključena u cijeli proces, da čuje mišljenje nekog drugog. Rijetko se događa do duše, ali bilo je situacija kada djevojke znaju istrest dušu sa svim svojim ljubavnim problemima, pa čisto da čuju mišljenje druge osobe. U vrijeme kada se cijene goriva mijenjaju svaki tjedan, dobro je znati da postoji i drugi put. Brz, siguran i jeftin, do bilo koje lokacije u Hrvatskoj. Važan je samo isti smjer.